mješoviti pjevački zbor Gimpel dolazi iz srca Gorskog Kotara, iz Ravne Gore, jednog malog mjesta od svega 2000 stanovnika. Međutim, bez obzira na broj stanovnika, mi imamo daleko veći zbor od mnogih drugih zborova koji dolaze iz većih gradova, jer brojimo 45 članova. Malo smo s muškim kadrom slabiji, ali nema veze, popunjavamo se polako, ali idemo naprijed. Izvodimo različiti repertoar, pretežno a cappella pjevamo. Pjevamo, dakle ovdje smo večeras izveli i božićni, i svjetovni, i hrvatski, i strani, gospel i tako dalje. Volimo pjevati, trudimo se, jako se trudimo, jako puno nastupa imamo. Evo ova godina nam je baš bila dobra, plodna, zato što smo bili na jednom međunarodnom natjecanju i dobro se predstavili, osvojili smo srebro. Drago nam je da smo večeras na Korzu, zahvaljujući promociji i Dari koji su nas organizirali. Veselimo se nastupu, a danas smo u kvintet kombinaciji, Spar Jazz kvintet, znači imamo Majdu kao vokal, Franjo Činjević saksofon, Spartako Činjević gitara, Tonči Grabučić na bubnjevima i ja, Damjan Grbas, na basu. Večeras ćemo se prilagoditi maloj situaciji, kako bi se reklo, adventskog ozračja, tako da ćemo izvesti jazz standarde koji su primjereni ovom domu, znači neke standarde koji su povezani sa ovogodišnjim blagdanima, tako da u jednom lijepom swing, bossa nova ritmu začiniti ćemo večerašnju večer u Rijeci. Thank you.